Ne znam jeste li znali, ali Savez izviđača Hrvatske ove godine obilježava 100. godišnjicu, pa to je bio baš dobar povod da izviđači i pozovemo u naš studij. Jeste li znali da je Karmana bila izviđač? To se kad vidi. Se slavila neka godišnjica isto izviđača. E, zato smo pozvali u goste i izviđače, tajnika izviđačkog Saveza Hrvatske, gospodin Bojan Smode. Dobro jutro. Tako, dobro jutro. Imate vi izviđači kakav čin ili može vas se nekako po činu prozvati? Pa ne bi volio baš po činu, ali da, tajnik Saveza izviđača Hrvatske, zadužen između ostalog i za odnose s javnošću. Koliko danas imamo izviđača? Danas u Hrvatskoj ima oko 3.500 izviđača. Najveći dio su djeca i mladi do 18. godine, dakle kao što smo i mi ovdje došli. Stariji najčešće u pokretu pružaju podršku aktivnostima sa djecom i mladima. I tu su znači i voditelji, ajmo reći, najviše između 18. i 30. Među tih 3.500 izviđača i ovi su naši izviđači. To su naši gosti izviđači, Hana, Dora, Damir i Luka. S njima ćemo malo kasnije razgovarati i saznati što se sve mora nositi kad se ide negdje na put, kad se ide kampirati, ili tako, kao izviđači, ili što li već izviđači ili na radi? Izlet. To se ne ide samo u izviđačima. Na izlet se ide sa obitelji, sa školom, sa društvom, ali uvijek je dobro znati neke praktične savjete da otiđemo i vratimo se sigurni i bez nekih posljedica. Ono što je interesantno, Izviđački savez Hrvatski slavi 100 godina ove godine. Tako je. Dakle, ove godine obilježavamo 100 godina izviđača u Hrvatskoj. To je, evo, prilično zanimljivo. Dakle, od 1912. izviđači u Hrvatskoj su prošli sve u zadnjih 100 godina, što je i društvo prošlo, ajmo reći. Mm-hmm. I sada ulazimo, evo, već u drugo stoljeće. Lijepo. Dakle, dio smo baštine. Već. Ali čini mi se da se broj izviđača smanjuje, jer 3.500 izviđača nije preveliki broj, ako se prisjetimo nekih prijašnjih godina. Da, pa treba reći da broj izviđača zapravo direktno ovisi o podršci koju primaju i savezi i izviđačke udruge na lokalnoj razini, tako da mi za sada se uglavnom baziramo na volonterskom radu i zapravo uvijek pohvaljujemo naše voditelje, volontere koji ulažu zaista velike količine svojeg vremena u rad sa djecom i mladima. Koliko ste aktivni u organiziranju raznih događanja u Hrvatskoj i u Europi i svijetu, jer ste od 93. člani međunarodne skautske organizacije. Tako je, da. Savez izviđača Hrvatske je 93. postao prvi od saveza iz bivše Jugoslavije koji je primljen u međunarodni izviđački pokret. Mi smo prilično aktivni inače i na europskoj razini. Imali smo čak i predsjednicu Europske skautske regije od 2004. do 2007. I vrlo mi je drago da mogu najaviti da ćemo u 2014. ugostiti jednu međunarodnu europsku aktivnost sa mladim sudionicima iz svih zemalja Europske unije. Lijepo, pa baš lijepo. Naravno. Nekad je, izviđači su bili kao slobodna aktivnost, uklopljeni zapravo u osnovne škole, možda i to bio razlog masovnijeg odaziva, ali i danas su, bez obzira na manji broj izviđača, zastupljene sve dobne skupine, zar ne? Od najmanjih do najstarijih. Tako je, da. Kaže se od 7 do 77. Osoba bilo koje životne dobi može u izviđačima naći neku svoju ulogu i svoj način da da doprinos tom radu s djecom i mladima. Zima je pred vratima, evo vidimo kako je vani danas vrijeme i snijeg se bliži. Izviđači su vrlo aktivni i u najtežim vremenskim uvjetima. Što se radi zimi? Tako je. Zimi se organiziraju redovite zimske višednevne aktivnosti, dakle zimovanja. Mi procjenjujemo da će ove godine sigurno oko 1000 djece i mladih sudjelovati na takvim aktivnostima. To opet organiziraju lokalne udruge. Obično, znači, za ove morske je pravilo da idu negdje gdje ima snijega, jer to je po prirodi stvari tako već. Ide se i u inozemstvo, čak se i uključuju već i škole skijanja u takve aktivnosti. Lijepo. Tako da, eto, zaista jedan dobar način za provesti praznik. Postoje još uvijek oni domovi izviđača, kao nekad, recimo, bio jedan lijepi na Fužinskom jezeru tamo. Tako je. Ili na drugim nekim mjestima, ali to još uvijek funkcionira. Ja mislim da još uvijek u funkciji. Tako je. Postoje ti izviđački centri, njima upravljaju neke izviđačke udruge na jezeru
Bayer u Fužinama, njima upravlja Splitski skautski zbor. Dalje imamo isto tako u Kreševom, u zaleđu Splita, izviđački centar i na otoku Verudi, koji je jedan od popularnijih u europskim razmjerima. Možda da pitamo izviđače naše ovdje, ove mlađe, što im znači izviđače i kako? To je odlično, odlično. Ti si još nekoliko minuta razgovaraj s gospodinom dok ja dođem čučnem, dok ja sjednem tamo do njih. Naravno, to je onda kraj odjava emisije. Ako zainteresiramo nekoga da se prijavi, gdje se može prijaviti? Dekicu, kako postati izviđač? Najbolje se obratiti na kontakte Saveza izviđača Hrvatske. Mi smo dostupni preko interneta, preko svih mogućih veza. Mi možemo uputiti, ovisno o mjestu stanovanja ili interesima, možemo uputiti gdje osoba može dati svoj doprinos. Pravi brđanin je među izviđačima ovog trenutka. To je, mogu mi i zapjevati, recimo, neku pjesmu od Kekeca nešto, iz Fritz Bedanci i to. Rekli smo Hana, Dora, Luka i Damir. Ti si mi, Luka, malo iza leđa, ali Hana, ti si se napred cijela, pa ćeš nam ti reći u ovome ruksaku na prtnjači što sve treba imati za zimske uvjete? Za zimske uvjete trebamo imati šal, rukavice. Događaj to. Znači, rukavice, šal i tako kapa. I dekicu. I dekicu, dekicu. Trebamo imati, naravno, to je i za zimu i za ljeto, znači nožić, ali samo onaj koga smije koristiti. Dobro, ti ne možeš u zrakoplov. Onda... Možete i vi vaditi ako imate nešto specijalno. Evo, Damire, što imaš ti? Što imaš ti? Ja imam kabanicu, iako ne znam koliko vam to baš može poslužiti kad zapne snijeg. Pa dobro, ali opet je dobro da ovoga čovjek ima nešto za glavu i za odjeću. Vidim da je majica ovdje nekakva. Majica za presvući, ako se smočimo. Izviđačka? Ovo je naša odredska majica. Kako se zove vaša jedinica? Odred izviđača Plamen. Plamen, to je teritorijalno određeno ili kako se vi javite? To je u principu na području Trešnjevke, ali ima nas u principu svuda. Mislim, pogotovo sad kad odemo u srednje škole, onda smo po svuda okolo, pa kako dođe. Kad ćeš ti, Luka, u srednju školu? Ja, pa ja sam već u srednjoj. Ma daj, još uvijek si izviđač. Dup. Dup, to je tako se razgleda. Kako je pozdrav izviđački? Pa sad, ima, možemo... Kako se pozdravite kad dođe... Znači, dođe glavni i onda pokažemo sa prstima znak. Dobro, ali to se mi otimo pokazati s prstima, ali to nije pozdrav. Pa ne, nego... Kako, ajde, pokaži ga. Pa znači, na glavu... Tri prsta, jel? Da, znači ovako, tri prsta, to. Dobro, odlično, znači tri prsta je pozdrav. Ili ovako. Ovako, raširite ovo, ovako. Znači, palac i mali prst moraju biti vani. Da. Odlično, Hana. Sve znate, koliko si godina ti već izviđači? Dvije. A dvije, pa dobro. Ili imate negdje uže nekakvo ili špagu, da pokažemo sve one moguće stvari koje se rade s time. Diva mi je. U vrećici. Evo, i vrećica je jedna od osnovnih stvari koje izviđači imaju. Da. To nikada bez karte. Naravno, evo ga. Da te vidimo, Dora. Koji je osnovni zapad? Ambulantni čvor. Kakav? Ambulantni. Ambulantni. Koristi se za prvu pomoć, može se vezati rane. Aha. I u principu ovako izgleda. Dobro. Ako vezneš ambulantni, onda dobiš ženski ili babski čvor. Ima i babski. Pa imate u principu, kad se bilo koji pogriješi, onda to zovemo kao babski. Aha, daj još jedan pokaži, da vidimo koji znaš. Skraćivaljka. Skraćivaljka. Znači, ako imamo predugačku špagu, koristimo skraćivaljku da bi skratili špagu, da ju narežemo, ona može kasnije potrebati ova duža špaga, pa onda je samo svežemo, ne može se ovako odvezati, tako se to povuče, odveže se. Vidim da vam je lijepo, uživate u izviđačima. Gdje idete sad na izlet? Sad smo bili u jednoj maloj aktivnosti po gradu, malo smo poznavali grad. Sljedeća aktivnost je isto tako po gradu, ali za mlađe članove, poletarce. Oni imaju nešto vezano u Svetoga Nikolu sada, a mi sljedeći nam je, mislim da prije zimovanja nemamo ništa. Idemo sljedeći na zimovanje, na Petrov vrh, blizu Daruvara. Idemo se sanjkati, grudati, igrati i tako. I ti, srednjoškolac, isto sanjkati, grudati? Da. Ili ćeš ti zapovjedati? Pa ne, mislim, ako ću možda trebati voditi, vodit ću, ali uvijek se nađe negdje vremena za zezanciju. I ako si ozbiljan, vidi se pravi voditelj kao i mi svi voditelji. Važno je znati da izviđači kroz svoja druženja čitav niz vještina steknu, da nauče i služiti se kompasom i orijentirati. Evo, čuli smo i prvu pomoć i vezanje čvorova. Meni ćete da sad za dizanje prva pomoć. I vjerujem prijateljstva za cijeli život. Hvala vam lijepa. Hvala. Čestitamo vam evo na ovoj vašoj 100. obljetnici. Već su najavili naši izviđači da se ovog vikenda dešava neka aktivnost vezana u Svetog Nikolu, da izviđači imaju.
Tako je, to je jedna lokalna aktivnost u Zagrebu, a ono što je to nisu najavili je Betlehemsko svjetlo koje će uskoro doći u Hrvatsku. Isto tako, nažalost, ove godine imamo malih problema kako se svjetlost uvijek pali u Betlehemu. Tamo situacija i nije baš najbolja, ali mi ćemo aktivnost izvesti. Unatoč tome, to je Austrijski savez izviđača koji je to inicirao i koji to provodi. Tako da će i ove godine Betlehemsko svjetlo doći u Hrvatsku i nadam se da ćemo imati priliku i u vašu emisiju donijeti. Svakako, čekamo vas veselo. Ovog vikenda Mališani će u Maksimiru izviđači i poletarci u stvari tražiti Nikolinu Čizmicu. A što vi možete ovog vikenda raditi? Evo, pogledajte u sljedećim minutama.